Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. 1. siječnja je na snagu stupio novi porezni zakon koji bi trebao podići plaću radnicima u Hrvatskoj. Novom godinom nastale su mnoge novogodišnje odluke, ali su izmijenjeni porezni zakoni. Razgovarali smo s Lucijom Jaržom, višom savjetnicom u konzultantskom društvu za računovodstvo, reviziju i financije, poznatijem kao RRIF, o izmjenama i njihovim posljedicama za građanstvo. S 1.1. ove godine na snagu je došao novi porezni zakon s odgovarajućim propisima. Promjene u poreznom zakonu najprije će doprinijeti mladima i radnicima. Pa ovako, svake godine imamo neki krug promjena, tako da je ovo sad četvrta izmjena. A svaka izmjena ide u prilog radnicima da, ako govorimo o plaćama, da dobiju veće plaće, da imaju bolji standard i tako dalje. Međutim, kod nas još uvijek nekako nije usvojeno pojam bruto plaće, što je bruto plaća. Jer ako bruto plaća se mijenja u odnosu na nekakve olakšice koje donosi zakon, onda radnici od toga nemaju ništa. Nego bruto plaća koja je ugovorena, ona mora ostati ista. A ono što se u tim krugovima, poreznima, zakonima mijenja, to mora ići u korist radnika. I sad, recimo, svake godine poveća se, na primjer, osobni odbitak. Osobni odbitak znači da se povećava neoporezivi dio plaće. Ako je povećava se neoporezivi dio plaće, onda se smanjuje porez pa se povećava neto. Znači, bruto plaća mora ostati ista ona koja je i bila. A u plaći se ove godine, od 1.1.2020. mijenja se osobni odbitak. Znači, bio je 3.800, a sada je 4.000. Znači, kad mi od bruto plaće odbijemo mirovinski doprinos koji se plaća u ime radnika radi njegove mirovine, mi dobimo dohodak. Od tog dohotka odbijamo neoporezivi dio. A neoporezivi dio je sad 4.000 i on se povećava još za dodatke za uzdržavane članove obitelji, djecu, invalidnost i tako dalje. Tako da je taj osnovni povećan sa 3.800 na 4, a ostali dodaci su isto koji prošle godine, pa ti osobni odbici su prilično veliki. A to onda znači, ako idemo sa pojmom bruto plaće da ostala ista, neto plaća se mora povećati, jer se manje poreza plati. Što je to točno porez na dohodak i kako se on obračunava? Porez na dohodak je osobni porez i svaki porezni obveznik je priča za sebe. Jer svaki ili stanuje u mjestu gdje ima prireza, kao Zagreb ima najveći prirez 18. Naravno da je njegovo porezno izdvajanje veće. A ima mjesta gdje uopće nema prireza, ima mjesta gdje su od 5 pa do 15 prirez, tako da ne možemo mi univerzalno reći koliko to utječe na povećanje neto plaće. Sve ovisi o nekakvim njegovim uvjetima, gdje živi, koliko ima djece, koliko ima članova obitelji, jer sam nije sam i tako dalje. Uglavnom, negdje u prosjeku, ja sam računala, prema prirezu 18%, a to je Zagreb, da bi se bruto plaće povećale negdje za one koji imaju od 5 pa do, ne znam, 45.000 kuna, plaće bi se povećale zbog ovog osobnog odbitka, ako je samo jedan osobni odbitak, negdje oko 56 kuna. Oni koji imaju iznad 45.000, njima je bilo oko 86 kuna. Velika promjena koja je stupila na snagu je povećana minimalna plaća. Ali povećana je minimalna plaća, a minimalna plaća je bila 3.750, sad za prvi mjesec pa nadalje 4.062,21, evo točno da bude na lipu. I sad oni kojima se isplaćuje minimalna plaća, oni će profitirati za nekakvih 250 kuna. A ovi svi drugi, eto, zbog tog osobnog odbitka, kažem vam, to neće biti neki veliki porast, ali eto, ide se ipak na to da ta plaća poraste. Dodatna promjena koja je stigla je porezna olakšica na dopunsko zdravstveno osiguranje. Bez obzira je li to osiguravatelj HZZO ili neki drugi osiguravatelj, jer prije, samo da usporedim kako je to prije bilo. Ako je poslodavac odlučio plaća dopunsko osiguranje ili bilo koje drugo osiguranje za zdravstvo, onda je morao s tim povećati neto plaću i dignuti na bruto. To drugim riječima znači to se oporezivalo. A sada prema od 1.1. počevši od plaće, sad od isplata nakon ove godine, do 2.500 kuna, računajući dopunsko i privatno osiguranje, to više neće biti oporezivo, to neće ulaziti u plaću. To znači, ako poslodavac bude htio nekome plaća to dopunsko i privatno osiguranje, onda će on dobiti još
uvećan neto za jednu dvanaestinu od 2500. Znači, to je godišnja svota je 2500. Tako da će se na taj način smanjiti porez i povećati neto primanje radnika ako poslodavac bude odlučio da mu to plati. Isto tako, recimo što se tiče dopunskog dobrovoljnog mirovinskog osiguranja, do 500 kuna isto to nije plaća, to se ne oporezuje, to je, nije dohodak radnika i to ide u trošak poslodavcu čak do 6000 kuna godišnje. To je što se tiče tih neoporezivih isplata, što je novo. Imamo i sljedeću odredbu koja je jako zanimljiva, a to je da će se radnicima koji su mlađi od 25 godina, kao oni neće plaćati više porez, a oni koji su od 26 do 30 godina, oni će plaćati 50%. Ali to tako izgleda samo kao ono da će se to odmah primijeniti. Međutim, to se neće sad primjenjivati, nego će poslodavci tim radnicima i dalje obračunavati najnormalnije njihove predujmove poreza na dohodak kao da i nisu mladi. Ali na kraju godine porezna uprava koja dobije sve podatke o njihovom plaćenom porezu putem onog obrasca i OPPD, oni će tim osobama vratiti sav taj porez koji je plaćen tijekom godine. Za osobe do 25 godina čitavi, a za one 26 do 30 vratit će 50% svega onoga što je poslodavac u njihovo ime platio. I to će se vratiti direktno radnicima. Zašto je onda u svemu tome bitna bruto plaća? Bruto plaća sadrži u sebi doprinose za mirovinsko i porez i prirez i neto. A porez ovisi o tome jel da koliki je. Nekima nije nikakav ako ima puno članova obitelji, nekome je manji, nekom veći. Ali u svakom slučaju o tome ovisi neto plaća. Jako je bitno da se kreće od bruta, jer ako bi sada, na primjer, to i ministar financija jedan dan rekao, ako bi se sad uzelo u obzir da ti radnici neće plaćati porez, onda bi poslodavci išli od neta i dodali samo mirovinski i iskoristili tu olakšicu za sebe da smanje trošak rada, a na kraju godine radnici ne bi dobili ništa. Tako da je, opet napominjem, mi moramo krenuti od bruto plaća, a onda te porezne reforme imaju efekta na povećanje neto plaća, a time i standarda radnika. Ipak nije sve u zakoniku, već sami poslodavci odlučuju koje će olakšice koristiti, a koje neće. Pravilnik o porezu na dohodak je mijenjan sa 1.9.2019. I već od onda su uvedene jako velike olakšice za radnike. Samo naravno ako poslodavac to hoće svojim internim aktom urediti kao pravo. Jel, moramo razjasniti neke stvari u javnosti što ljudi obično ne razumiju. Porezni zakon je puno liberalniji od pravnih propisa i internih propisa i kolektivnih ugovora po kojima se ugovara plaća. Porezni zakon kaže, ako ti hoćeš platiti svome radniku na ime prehrane rada 5000 kuna u godini, ja ti to neću oporezivati. A jel ćeš ti odlučiti da to platiš ili ne, to ti odredi, odluči ti jel hoćeš. E tako imamo puno tih olakšica koje najprije ovise o tome da li će poslodavac i da li ima sredstava da to isplati, a porezni zakon kaže ako ti to imaš sredstava i ako odlučiš da ti to isplatiš, ja to neću oporezivati. A to se odnosi, na primjer, prije svega na 5000 kuna koje svaki poslodavac radniku može isplatiti za posebne rezultate rada. E to može recimo biti možda i različito po pojedinom radniku, jer nemaju baš svi iste rezultate rada. Ali može ako hoće, ako ono cijeni da radnici svi zaslužuju, može mi isplatiti 5000 kuna u godini na ime posebnih rezultata rada. Onda ima sljedeće. Može odlučiti radnicima podmiriti trošak prehrane u tijeku rada da im isplati 5000 kuna. Ili nek to podijeli po mjesecima pa neki im jednu dvanaestinu isplaćuje svaki mjesec bez oporezivanja da oni imaju na ime prehrane. E sad, u javnosti opet treba pojasniti nešto. Ljudi pitaju, jel baš moram svima radnicima dati? E kad govorimo o rezultatima rada, onda ajde, može biti da su radnici imaju različite rezultate rada. Ali kad se radi o prehrani, svi su gladni i svi bi jeli.
i svima pripada gablec. Jel tako? Prema tome, tu bi onda, ako oni odluče isplaćivati različito, onda moraju donesti kriteriji zašto. A ne znam koji bi ti to bio kriterij da jedan radnik jede više, drugi manje. Tako da bi u pravilu, ako uopće donese takav svoj interni akt, trebalo biti onoliko koliko on ima sredstava, ali dati svima jednako. A maksimalno je do 5000 kuna. I tu ne mora ništa dokazivati, jel radnik jeo ili nije jeo. Nema nikakvih dokaza. Dodatne porezne olakšice koje poslodavac može dati su takozvani namjenski troškovi. Primjer takvog namjenskog troška je vrtić kojeg može plaćati poslodavac direktno ili može zaposlenika refundirati, a da za to ne plaća porez. Novi porezni zakoni zasigurno povećavaju kvalitetu života Hrvatima, a naročito mladima. Sudeći po demografskoj slici, takve i slične promjene su više nego potrebne. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!